Dobrodošli na kanal Kvantni um, kanal koji se bavi alternativnim razmišljanjem i duhovnošću. Beskrajna ljubav uvijek je prisutna. Ona obuhvaća i prožima čak i pješčane kristale. Ona tjera biljku da voli čovjeka i reagira na njegovu ljubav. Ona potiče bratsku ljubav između tako različitih životinja kao što su gusjenice i mravi. Uzdajte se u takvu ljubav koja je posvuda i obuhvaća sve. Ovaj tekst je uređeni izvadak iz knjige Landona Browna Istina i njezina veličanstvena jednostavnost. Božja ljubav je prisutna u svim stvarima, jer jedino ljubav može zrncima pijeska i biljkama davati stalnu strujeću ljubav koja i potiče da međusobno surađuju. Uzmimo kao primjer zrnca pijeska. Ako vode koje teku niz određene planinske slojeve talože pješčane kristale u vidu taloga pijeska blizu obale, a 2 miliona godina kasnije vode sličnog kemijskog sastava poteku do te iste obalne regije, tada će se nataloženi kristali skladno porazmjestiti u istom smjeru kao i oni nataloženi prije 2 miliona godina. Oblikuje nas ono što volimo. Goethe. Sklad jeste dokaz ljubavi, jer jedino je ljubav sklona da sitne manifestirane djeliće, kao što su zrnca pijeska, razmjesti u takvom skladu. Ima zatim dokaza da biljke manifestiraju pojedinačnu ljubav za određene ljude. Jedna osjetljiva biljka sjevernih podnevlja će, kao što ste možda čuli, s mjesta zavrnuti svoje listove, ako ih samo dotaknete. Ona to čini da se zaštiti, plaši se da ju ne namjeravate ozlijediti, ubrati ili zdrobiti je. Osjetila je taj strah davno prije nego se na zemlji pojavio čovjek. Takvu akciju pripisujemo instinktivnom porivu, bez ikakvih dokaza da se radi o pojedinačnoj ljubavi. Ali viši razredi osjetljivih biljaka, poput onih što rastu u Panami, zavrću svoje listove, a da nisu ni dodirnute, čak i kada metar ili dva od njih prođe kakva životinja. A obratite sada pozornost na čudo pojedinačne ljubavi tih biljaka za neke ljude i njihovog povjerenja u te ljude. Jedan znanstvenik, eksperimentirajući sa takvim biljkama u Panami, osobito se je zainteresirao za jednu veliku biljku. Svaki put kada bi pored nje prošao, dodirnuo bi joj vrh listova, jer ga je fascinirala brzina kojom se listovi zavrću, izbjegavajući čovjekov dodir. Poslije nekoliko sedmica, međutim, činilo se da ta biljka zna kako joj taj čovjek nikada nije naudio. Zato ga se više nije bojala, a kada bi joj dotaknuo vrške listova, oni se više nisu zavrtali. To je fascinantno. Biljka je se odrekla navike, stare nekoliko vjekova. Bilo je to toliko zapanjujuće da je pozvao i druge naučnike da pogledaju biljku. Zatim je došlo do još fascinantnijeg otkrića. Svaki put kada bi neki neznanac dodirnuo vršak, makar i jednog lista, biljka bi zavrnula svoje listove, kao što sve osjetljive biljke oduvijek čine. Ponavljani testovi su dokazali da kada bi bilo tko drugi, nepoznat biljci, dodirnuo njen list, zavrnuli bi se svi listovi.
Ali kada bi biljku dodirnuo naučnik koji joj je bio prijatelj, svoje listove nije zavrtala. Znala je da ju njen prijatelj voli i naučila je odgovoriti ljubavlju prema prijatelju koji nije imao namjeru povrijediti je. Kad volim, otvaraju mi se vrata raja, Landon. A sada o ljubavi i suradnji. U Engleskoj ima velikih plavih leptira, latinskog naziva Nomiadis arion. Ovaj leptir prolazi kroz stadij gusjenice, poput svih leptira, a kada odbacuje svoju treću kožu, crvenoliki stvor pada na tlo. Da biste imali pravi uvid u ono što se zbiva, potom morate znati da se jajašca iz kojih će se izlijeći ova vrsta gusjenica uvijek polažu na majčinu dušicu. I to samo na grmlje majčine dušice, pored čijeg korijena se nalaze gnijezda određene vrste mrava. Kada ta gusjenica padne na tlo, javlja se ljubav između nje i jednog određenog mrava. U 10. članku svoga tijela gusjenica će napraviti rupicu iz koje će lučiti slatki sok, poput meda, čime se mravi vole hraniti. Nakon što se počne razvijati drugarska ljubav, okupljaju se i drugi mravi, jer gusjenica ima dovoljno soka za nekoliko mrava. Zatim, kasnije, kada gusjenica treba određenu vrstu životinjske hrane, da bi se razvila u leptira, ona mravu daje signal, te je on uzima i odnosi duboko ispod zemlje, u mravlje gnijezdo. I bez obzira koliko se mnogo mrava hranilo njenim medom, gusjenica neće dopustiti ni jednom drugom mravu da je odnese pod zemlju, osim onome mravu kojeg voli. Pod zemljom će provesti nekoliko sedmica i za to vrijeme će svoj med davati mravima, a mravi će nju hraniti malim, hruštavim ličinkama kojima se gusjenica hrani. Do sljedećeg proljeća gusjenica će biti spremna preobraziti se u leptira i sasvim prestati lučiti med. No mada gusjenica mravima više ne daje hranu, njihova je bratska ljubav obostrana, te ju mravi nastavljaju hraniti i nikad je ne ozljeđuju, iako bi s mjesta ubili i proždrli svaku gusjenicu koja nije živjela u njihovoj kući. Mogao bih vam navesti stotine drugih primjera bratske ljubavi koja se očituje u svim oblicima života. Bratstvo je više od snovitog ideala. Nesebičnu bratsku ljubav već milione godina prakticiraju mnogi životni oblici. Onaj tko padne boreći se za Božju ljubav, uzdignut će se i postati zvijezda. Ben Johnson. Beskrajna ljubav uvijek je prisutna. Ona obuhvaća i prožima čak i pješčane kristale. Ona tjera biljku da voli čovjeka i reagira na njegovu ljubav. Ona potiče bratsku ljubav između tako različitih životinja, kao što su gusjenice i mravi. Uzdajte se u takvu ljubav koja je posvuda i obuhvaća sve. Ljubav vas neprestajno obgrljuje. U toj ljubavi živite, krećete se i postojite. Nema tog manjka ljubavi u vašem životu koji se ne bi mogao nadoknaditi i preplaviti vas, jer u 10.000 života vi ste 10.000 okeana ljubavi koji sežu od najdalje zvijezde do najdublje jezgra zemlje. Hvala vam na pažnji i do idućeg videa. Veliki pozdrav!